Tribina podrške palestinskom narodu večeras je u amfiteatru Fisa u 20 sati, predavač Hafiz profesor Mirfat Fjuljanin. Mi smo kao vijeće studenata proteklih dana razmišljali kako i na koji način zapravo možemo da doprinesemo i pomognemo svim ovim dešavanjima i odlučili smo da to bude kroz humanitarnu akciju prvobitno, a nakon toga i kulturno-umjetničko. Već humanitarna akcija će se bazirati na prikupljanje novčanih sredstava koja će biti predana putem, dakle, našeg vijeća Mešihatu islamske zajednice u Srbiji, koji će proslijediti kada je bude, dakle, njihova akcija zajedno narodu Palestinu. Uništavane institucije, dakle, i oni su upoznati sa tim i to je veoma bitno. Na izlazu po završetku tribine bude postavljena kutija gdje će naši sugrađani moći da ostavljaju svoja novčana sredstva, ali i pored toga će biti, dakle, štand ili postavljen sto sa ručno izrađenim proizvodima od strane naših studenata koji su izdvojili svoje vrijeme i svoj trud i oni će također biti na prodaju i sredstva od tih prikupljenih prodajnih proizvoda će biti također priključena humanitarnoj toj akciji. Ovo su stvari koje mi organiziramo jer smatramo da i tekako imamo povoda i prava reagirati. Pogotovo što su to trebali neki preći da sprovedu, ali nažalost izostala reakcija čitavog svijeta. Mi ovdje želimo promijeniti situaciju najprije na nekom lokalu. Želimo otvoriti neke teme koje su poprilično zatvorene. Želimo govoriti o problemima koji su jako učestali i koje donekle mi Bošnjaci na ovom prostoru jako dobro razumijemo.